Prošlog je tjedna objavljena odluka o novom vještačenju u slučaju Agrokor, najvećem i najskupljom vještačenju u povijesti u Hrvatskoj, kojeg je sud odbacio kao nezakonit dokaz. Izabran je prošlog tjedna novi tim austrijskih vještaka, ali bez obrazloženja i detalja ove odluke. Zašto je za dio domaćih sudskih vještaka ovaj izbor problematičan, na koja pitanja nisu dobili odgovor, razgovaramo ovog trenutka uživo putem online veze sa Kristijanom Toleom, ovlaštenim revizorom, stalnim sudskim vještakom za računovodstvo i financije. Gospodine Tole, dobar vam dan. Dobrodošli u program N1 televizije. Prije svega, što znamo o ovom izboru i zašto grupa sudskih vještaka iz Hrvatske, koja je mjesecima prije ovog poslala zapravo svoju želju i ponudu za vještačenje, nije dobila ni odgovora ni posao u ovom slučaju vještačenja u slučaju Agrokor? Dobro jutro. Kako ste i rekli, mi smo, ja govorim ispred zajednice ponuditelja koja je bila od dvoje hrvatskih vještaka i koje smo poslali ponudu u drugom mjesecu Županijskom državnom odvjetništvu za vještačenje u predmetu Agrokor, gdje smo htjeli pokazati da u Hrvatskoj postoje profesionalci koji mogu odraditi ovaj posao i jednostavno sa našim iskustvom i dosadašnjim poslom što odrađujemo za sudove pokazati da ne mora se tražiti strani vještak jer u Hrvatskoj postoje dovoljno profesionalaca. Ono što smo mi htjeli da u hrvatskoj javnosti ostane kao da se ispravi ta netočna informacija, znači nije odabrana najpovoljnija ponuda, naša ponuda je iznosila isto tako 650.000 eura bez PDV-a i nije nam na kraju jasno kako je ponuda autorskih vještaka najpovoljnija ako je iznos isti. Idemo malo detaljnije proanalizirati ovaj cijeli slučaj. Što znamo zapravo o ovim ponudama prema objavi u medijima? Bila je riječ o 4 ponude, dakle jedna je očito vaša, dakle udruge sudskih vještaka u Hrvatskoj, a izabrana je austrijska ponuda. Jeste li vi o tome dobili bilo kakvu službenu informaciju o načinu na koji je izabran ili koji je vođen ovaj cijeli postupak izbora novih sudskih vještaka? Nismo. Mi smo dobili samo informaciju da nismo izabrani od Županijskog državnog odvjetništva, ali nije nam jašnjeno koji je bio kriterij. Ako kažemo znači da iznosi su bili identični, onda povoljnost ponude, najpovoljnija ponuda može biti smatrana i naša. Ono što smo mi htjeli da se zaključi je u biti da će troškovi na kraju za državu biti puno veći ove austrijske ponude, jer bit će potrebno prevoditi cijelu dokumentaciju prvo na austrijski, engleski jezik, njemački ili engleski jezik, da bi mogli Austrijanci uopće raditi. Nakon toga će na ročištima biti potrebni prevoditelji, tako da u konačnici mislimo da je naša ponuda u biti za državu najpovoljnija. Kad govorimo o ovoj ponudi, ono što zaista izaziva ponovo pozornost je činjenica da je riječ o, koliko znamo, austrijskim vještacima na čelu sa jednim od poznatih sudskih vještaka, Henk Sterbergom, koji je već sudjelovao u nekim postupcima kada je riječ o Hypo banci, Vladimiru Zagorcu i Ivi Sanaderu. Može li to ponovo otvoriti pitanje nepristranosti i načina na koji će se voditi ovo vještačenje? Vjerojatno postoji opasnost da će kolega iz Austrije i njegov tim trebati hrvatske suradnike. Znači, postoji jedna velika količina podataka i dokumentacije koja je na hrvatskom jeziku. Njima će biti teško. Njima će biti jako teško zaraditi na hrvatskim dokumentima. Tako da pitanje je koga će oni angažirati iz Hrvatske da im pomogne.
Nadam se da to neće biti opet kao u prethodnom slučaju kad je hrvatski KPMG radio na tom vještačenju i kad je prozvan za nepristrano, za u biti za sukob interesa i vještačenje je prvo zbog toga i palo. Tako da postoji opasnost da bude problema i s ovim drugim vještačenjem. Recite mi nešto o vašoj ponudi. Dakle, uključuje 22 sudskih vještaka u Hrvatskoj. Na koji način ste se okupili i bili spremni raditi ovaj posao? Mi smo izabrali 4 vještaka koji bi bili nositelji. Svaki vještak bi bio zadužen za svoje područje. Sa upitom od Županijskog državnog odvjetništva identificirali smo 4 područja, odabrali smo znači, među nama najiskusnije vještake i ostatak našeg tima bi činili vještaci koji bi radili znači, na samom vještačenju, ali ne bi bili potpisnici. Iz razloga što bi bilo neprikladno da nas 22 bude na ročištima i brani vještačenje, već bi se organizirano način tako da bi bila 4 glavna vještaka koja bi potpisala vještačenje i koja bi onda i branila to vještačenje na sudu. Koja su vaša iskustva? Biste li zaista bili spremni odraditi takav ogroman veliki posao koji je inače djelokrug rada i vas i vaših kolega vještaka? Naravno, znači mi smo kad smo pripremali tu ponudu, mi smo izračunali da nas 22 ima preko 4.500 vještačenja već odrađeno za razne hrvatske sudove, od toga je preko 700 vještačenja u kaznenim predmetima kao što je Agrokor. Tako da to je ogromno iskustvo i nije nam do kraja jasno zašto je to zanemareno. Još jedan detalj koji je možda važan. U navodima iz državnog odvjetništva tvrdi se da ekonomski fakulteti u Zagrebu, Splitu, Rijeci i Osijeku nisu imali dovoljno kapacitete, ali izostavlja se činjenica da je vaša zajednica ponuditelja bila sposobna i kvalificirana za obavljanje ovog predmetnog vještačenja. Zašto se toliko malo iz državnog odvjetništva zna o cijelom tom postupku i zašto se naglašava da ekonomski fakulteti u Zagrebu, Splitu, Osijeku i Rijeci nisu bili spremni obaviti taj posao? Time se sugerira da u Hrvatskoj nema stručnjaka koji su se bili spremni time pozabaviti, imaju dovoljno znanja i iskustva za takav veliki posao. Pa iščitavajući tu objavu Županijskog državnog odvjetništva zbilja proizlazi kao da u Hrvatskoj nema tko bi se bavio. Mislim, to nije istina, u Hrvatskoj ima dovoljno profesionalaca koji bi mogli raditi na tome. Jedna od velikih stvari ovdje što je eliminirala znači, profesionalce koji su imali i radili s Agrokorom od 2006. godine pa nadalje. Znači, takvi profesionalci se nisu mogli javiti, nisu bili u našem timu. Znači, u samoj našoj udruzi Hrvatskog društva sudskih vještaka i procjenitelja mi smo jasno naveli da bilo ko je radio sa Agrokorom u to predmetno doba da je jednostavno isključen zbog sukoba interesa i da ne bi smatrali nepristranim. Postoje još i puno znači društava koje se bave vještačenjima u Hrvatskoj, postoji puno revizorskih kuća, ali više manje sve su eliminirane baš zbog toga uvjeta da nisu surađivali na koji način sa društvom Agrokor od 2006. godine pa nadalje. Ali evo, naše Hrvatsko društvo sudskih vještaka je zbilja okupilo dobar tim i bilo je sposobno i kvalificirano za odraditi ovaj posao. Dakle, sigurni ste apsolutno da je u ovom vašem slučaju, u vašoj ponudi isključen bilo kakav oblik ili mogućnost sumnje u sukob interesa zbog činjenice da je riječ o sudskim vještacima iz Hrvatske? Mi smo bilo detaljno to provjeravali. Znači, ostavili smo Županijskom državnom odvjetništvu, znači u našu ponudu išli su CV-evi svih vještaka, tako da smo imali dovoljno informacija da u bilo kom trenutku što smo mi naglasili da mogu isključiti nekog člana ako oni smatraju da nije podoban, da nije da je u nekom sukobu interesa. Znači, što su mogli i oni napraviti vezano za našu ponudu. Znači, jasno smo prezentirali ko bi radio na tome i transparentno je bilo objašnjeno. Znači, bilo ko od nas, da ga nisu smatrali sposobni, mi bi ga isključili iz ove zajednice ponuditelja i ne bi radio na vještačenju.
Kad je riječ o samom vještačenju i obimu tog posla, koja je bila vaša procjena vremena koje bi vam trebalo za obavljanje jednog takvog vještačenja? Mi smo računali da ćemo imati, kako smo dali u drugom mjesecu ponudu, da ćemo početi, da ćemo dogovoriti, da će biti izabrani štak u trećem mjesecu, da ćemo početi raditi u četvrtom mjesecu. Znači, mi smo računali 8 mjeseci. To se je dosta odužilo i vještak izabran sad u 6. mjesecu. Tako da austrijske kolege će imati zahtjevan i izazovan posao za odraditi ovaj predmet do kraja godine, jer rok je fiksan 12. mjesec ove godine. Može li se u tom razdoblju za nekog ko ne poznaje lokalni jezik zapravo i prevesti i napraviti kvalitetno vještačenje? Ja mislim da će im biti izazovno. Neću tvrditi da je nemoguće, ali bit će jako izazovno. I za kraj ostaje to ključno pitanje. Zašto je izabrana ova austrijska ponuda, a ne ponuda hrvatskih domaćih vještaka? Imate li vi bilo kakav informaciju ili procjenu ili stav zašto nije izabrana ni ovog puta ponuda hrvatskih vještaka? Jedino što se mi možemo smisliti da su možda htjeli nekoga skroz objektivnog sa strane koji nema veze i koji nije uključen. Kako god mi htjeli, ne htjeli, mi svi u Hrvatskoj živimo sa Agrokorom već nekoliko godina i slušamo o tome. I jedina naša procjena zašto je izabran austrijski vještak je možda ta neka objektivnost i neko ko dolazi sa strane da bi mogao onda bez ikakvih pritisaka napraviti to vještačenje. Ima li u bilo kojim drugim sudskim postupcima koji se vode u Hrvatskoj bilo kakav problem ako to rade sudski vještaci iz Hrvatske, a ne neki nezavisni vještaci iz drugih zemalja? Ne. Znači, koliko mi znamo, nismo čuli, znači, moji kolege, a ima nas dosta i uglavnom mi smo ti koji vještačimo, nismo čuli da se koriste strani vještaci u bilo kojim slučajevima. Znači, mi kao hrvatski vještaci smo podobni i radimo taj posao i niko ne dovodi u pitanje našu objektivnost i nepristranost. Tako da, mi smo to odradili i u ovom poslu da smo dobili ovo vještačenje. Ali evo, vi ste me pitali, pa mi smo isto razmišljali koji bi bio razlog zašto je austrijski vještak izabran, pa jedno smo se toga mogli sjetiti da bi bio eventualni razlog. Ali taj odgovor bi trebali dobiti od Županijskog državnog odvjetništva. Mislim da bi oni transparentnije morali to obrazložiti. Očekujete li da se ipak malo transparentnije obrazloži taj cijeli slučaj? Tvrdi se da su bile 4 ponude, znamo samo dakle za austrijske vještake koji su izabrani. Vi ste od samog početka komunicirali da ste zainteresirani i spremni za taj posao. Što znamo o drugim ponudama i načinu na koji je izabrana upravo ova austrijska ponuda? Ne znamo ništa i ne znam, mi smatramo da bi trebalo biti transparentnije, pogotovo što je bio veliki problem s ovim prvim vještačenjem i što je to zbilja sad u javnosti jedno pitanje na koji način se ti veliki slučajevi odrađuju. Mi kao profesionalci bi isto htjeli znati znači kriterije i eventualno kad se sljedeći put prijavljujemo na što bi trebali više paziti da bi dobili ovakav slučaj za rad. Tako da mislim da je to svima u interesu da ipak ovako bitne stvari i za struku i za javnost da budu transparentnije i jasnije objašnjene. Hvala vam na ovim informacijama, na razgovoru i uključenju. Bio je ovo uživo u Novom danu. Kristijan Tole, ovlašteni revizor i stalni sudski vještak za računovodstvo i financije. Hvala vam što ste bili s nama. Molim. Doviđenja.